Već su stigli naši gosti. Dakle, kao što smo rekli u najavi emisije, zanimljiva tema inkontinencija. No, treba reći tko se sve uključio u ovu borbu protiv ove koje puta manje ili više ugodne ili neugodne pojave. Veleposlanstvo Švedske, Biznis Sweden, Švedsko trgovinsko investicijsko vijeće, kao i Hrvatski zavod za javno zdravstvo u okviru Hrvatsko-Švedske suradnje na području zdravstva. U Hrvatskom liječničkom zboru danas u 9 sati održavaju seminar na temu održivi pristup skrbi za inkontinenciju za neovisno i dostojanstveno življenje. Naši gosti će dakle stići do 9 s nama iz Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo, gospodin Ranko Stevanović, dobro vam jutro. Dobro jutro. I docent Fistonić iz Instituta za žensko zdravlje. Ivan Fistonić. Dobro jutro. Dobro jutro. Što je inkontinencija? I koga pogađa? I muškarce i žene. Koga više? Više žene, vizavi porođajne traume koje oslabljuju mišiće na zdjelice i vezivno tkivo i na taj način postaje to manje vrijednije područje koje slabi tonus i dolazi pri naponu, pri kašljenju, kihanju, trčanju, plesanju do nevoljnog oticanja urina. U muškaraca također se javlja inkontinencija u situacijama, primjerice i za radikalne operacije prostate. Dakle, i jedni i drugi i oba spola moraju raditi na tome da nauče i vježbe i određene postupke koje će im ublažiti situaciju. Dakle, inkontinencija je nemogućnost zadržavanja mokraće. Prevencija. Hrvatski zavod za javno zdravstvo vjerujem da provodi i osvještava taj problem sa preventivnim akcijama. U svakom slučaju i inkontinencija je veliki javno zdravstveni problem. Osim što je on medicinski problem, on utječe i na osjećaj i kvalitetu života, osjećaj potpunosti života, na dignitet i osjećaj digniteta i puno je veći javnozdravstveni problem nego što mislimo. Kao i u većini tih kroničnih bolesti mi vidimo samo vrh ledenog brijega i samo vrh ledenog brijega se liječi i prevenira. Na neki način postoji i stigma i osjećaj sramote, tako da dobar dio pacijenata čeka, odgađa sraz sa zdravstvom i sraz sa svojom bolesti i upravo na tom području i Hrvatski zavod za javno zdravstvo i mreža javnozdravstvenih ustanova i svi preventivci i oni koji se tako osjećaju nastoje taj problem spriječiti. Upravo današnji skup u okviru Hrvatsko-Švedske suradnje na području zdravstva trebao bi prosvjetliti upravo taj dio ledenog briga koji je ispod vode i pozvati i učiniti u stvari napore da dođemo do načina i metoda i postupaka kojim ćemo uspjeti ohrabriti pacijente koji trpe i koji su u nevolji da se obrate na vrijeme zdravstvu i da se na vrijeme dođe do poboljšanja ili rješavanja njihovih problema. Kao i u svakoj kroničnoj bolesti, isto tako i kod inkontinencije, što se pacijent ranije javi, što se građanin javi prije, što prije dođe na preventivni pregled, prije svega može spriječiti inkontinenciju, a isto tako, kolega Fistonić se bavi s tim i jako dobro zna, ako se na vrijeme javi, postoji način i da se potpuno zaustavi ili toliko smanji da ne bude neugoda i da ne čini toliko problema i građanima i javnozdravstvenom sustavu. E sad recimo da doznamo kako se može prevenirati, kako se može spriječiti. Prvo treba saznati o tome. Problem je zapravo u tome što ne artikuliraju pacijenti pred liječnikom svoju problematiku. Primjerice, vi ste na redovitom ginekološkom pregledu, imate, ne znam, 36 godina, dva puta ste rodili, vi ćete obaviti sve. Ali ako vas liječnik pita da li još imate neki problem, reći ćete ne, zato moramo postavljati ciljena pitanja. Prava pitanja. Da li u tom trenutku kad se to događa imate taj problem? Da li imate problema u seksualnosti vizavi toga što smatrate da je rodnica preširoka nakon porođaja? Joj, da. Dakle, moramo postaviti pitanje da bi dobili odgovor i onda uključili osobu, ženu. A dobro, zašto onda žene to odmah nemaju osvješteno da to moraju reći kao problem? Pa zato jer osjećaju nelagodu, osjećaju stid. Zato je naša dužnost ciljano pitanje. Znači, u trenutku kada još nije situacija izmakla kontroli, netko nas sluša sada, gleda nas, tko ima 70 godina, gdje su organi već možda izašli na površinu ispred stidnice. Dakle, to je situacija gdje ne možete računati da ćete preventivnim vježbama ili nečim. A imate problem anestezije u tom trenutku, zato jer imate komorbiditet koji vam sprečava urednu anesteziju. Dakle, moramo ranije krenuti sa vježbama.
Dakle, prvi simptomi kad bi trebalo reagirati kad govorimo o stresnoj inkontinenciji? Trebalo bi reagirati kad osjetite da pri hodu, pri kašljanju, trčanju, pri naponu gubite nevoljno urin. Mm-hmm. Tog trenutka se morate javiti. Kada počnete gubiti, nekada to postane problem da ga više nema. Ali je problem u tome što žene ne artikuliraju. To recimo, evo, iza nas ide, koliko vidim, jedan prilog koji je bio emitiran kod vas ranije. Tako je, to je gospođa Ana Marija Jagović-Rukavina koja se sama susrela s tim problemom i onda je osmislila čitav niz vježbi koje pomažu. Jedan splet vježbi, ja surađujem sa gospođom Jagodić, zato jer smatram, dakle, svi znamo globalno Kegelove vježbe, međutim, što su to Kegelove vježbe? Kegel ih je publicirao prije 70 godina, točno. To je odlična stvar, ali problem u suradljivosti. Zato ovakve akcije koje se provode na način da su vježbe ne samostalne kod kuće, jer se tu gubi ritam, zaboravi se i tako dalje, vježbe koje su vođene su idealne i postižu rezultat u 60%. Ako vježbe ne uspiju, još uvijek imamo neinvazivnu metodu lasersku, koju je moj tim u svijetu uveo, dakle mi smo pioniri prije 7 godina, gdje možemo reducirati toplinom kolagen i još više pojačati. Dakle, vježbe i laser je dobitna kombinacija. Je li to HZJZ plaća? Da vidimo što vi radite da biste pomogli onima koji pate od inkontinencije. Hrvatski zavod za zdravstveno osiguranje, ja sam iz Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo, plaća sve ono što ja vjerujem u to, što je racionalno potrebno i što se može. Nije jednostavno plaćati sve. I opet, govoreći o preventivi, kada dođe do plaćanja, malko je prekasno, treba puno prije reagirati. Ali laser, recimo, ulazi u ovo? I... Laser, to će prije još znati ne, moj još kolega, ne, još ne. A pelene? Pelene, da. Ali to je već onda stvarno zadnja faza. Ali ono što je jako bitno je da znamo da jedan od nas, četvero, jedan sigurno, od troje, da smo samo nas trojica, da nije došao moj kolega Pistonić, jedan od nas će biti inkontinent. Gledate mene, još je to ko žena, još je ko žena, ali je to učestalije. Dakle, ali tako kolegu Fistanića. Druga stvar, žene dva puta više zato, a gledam i vas, jer ste mi bliže. A ono što je isto tako veliki problem, 50% osoba smještenih u ustanove su inkontinentne. Jasne, to je definitivno stanje i ogromne sume novaca, ogromni napori i samih pacijenata prije svega i osoblja i obitelji i rodbine koja se s njima bavi, koja se s njima živi. Ogromni napori za zdravstveni sustav i ogromni, enormni troškovi stoje iza problema inkontinencije. Zbog toga je potrebno da svi od predprimarne prevencije do posttercijarne intervencije učinimo jednu mrežu koja će učiniti prije svega život osobama koje imaju problema s inkontinencijom, dati im dignitet i poboljšati im kvalitetu. Dramatično poboljšati kvalitetu života. Cilj je bio ovog razgovora zapravo i upozoriti. Preventiva. Skup počinje danas. Uvijek vas je dr. Fistonić zanimljivo slušati. Hvala. Uvijek je korisno. I vama hvala lijepa. Gospodine Stevanoviću, dakle, preventiva vježbati. I vaše napore pohvaljujemo u HZJZ-u na rješavanju problema. Ja ću vježbati, a ti sad najavi. Pustit ćemo džingla, onda ćemo... Kod vatrogasaca. Kod vatrogasaca.